među saveznicama postoje, možemo slobodno reći, mreže bilateralnih ugovora tog tipa. Dakle, one savezničke zemlje koje imaju slabije ili manje ili eventualno starije sposobnosti svog zrakoplovstva nerijetko sklapaju sporazume o tome da se odvija kontrola, povremena, stalna air policing sa onim saveznicima koji imaju veće sposobnosti, u smislu imaju moderniju tehnologiju svog zrakoplovstva, primjerice sporazum je koje Albanija ima sa Grčkom i Italijom. Takav dogovor postoji prije nekoliko godina između Hrvatske i Mađarske. Takav se dogovor može napraviti između Hrvatske i Italije. Obično su to one zemlje koje su susjedne, dakle koje su najbliže. Slovenija nema zrakoplovstvo, pa ne možemo s njima napraviti tu vrstu sporazuma. Ali zato smo i napravili ovaj ekstra napor da munjevito u Hrvatsku dođu i francusko i američko zrakoplovstvo. Dakle, to je ono što je bitno imati na umu. Mi ćemo te aranžmane raditi sukladno pod procjenama, sigurnostnim i potrebnim. A oni su nam spremni pomoći. Dakle, spremni su pomoći više i dulje i Francuzi i Amerikanci. To znam jer sam razgovarao i sa predsjednikom Macronom i sa državnim tajnikom Blinkenom na tu temu.